11. prosinca održana se točka skupština i evo stranka pod nazivom Ivan Penava nezavisna lista upisana je u registar političkih stranaka 19. siječnja ove godine. Prije svega borba za interese grada Vukovara, za interese građana ovog grada, ne gledajući u biti tome i ne kalkulirajući s njim interesima u ovisnosti o tome koja opcija vlada državom. Mislim i možda smo i najjači primjer u tome u Hrvatskoj da smo ostali posljednji politički stavovi koje smo promovirali, da smo ostali u obrani interesa građana grada Vukovara. God imamo podršku građana grada Vukovara da zastupamo takve stavove, mi ćemo i s ponosom, koliko god to bilo izazovno, nastaviti braniti i zastupati. Broj članova, negdje smo na 300 članova, ali doista, znači, mislim da je to dio uvijek političkog folklora. Apsolutno ćemo sve stranke pozvati. Danas se priključe da daju potporu. Tko će se odlučiti, tko neće, to ćemo vidjeti. Ove šire priče, tu sad mislim prvenstveno na HDZ. Nama su ono što sam rekao, možda je to u politici najbolje, međutim, evo, mi smo tu, kako ste rekli, živi, prepoznati, nije nam se ništa dogodilo.